Ovim mališanima već se sada sve vrti oko najvažnije sporedne stvari na svijetu. Sve je glupo osim nogometa. Htjela sam nešto trenirati pa sam išao probati nogomet i sviđalo mi se. I jel ti se sviđa još uvijek? Da. Sportski centar Srdoči ugostio je male nogometaše na malonogometnom turniru godišta 2008. i 2009. u organizaciji nogometnog kluba Zamet. Organizirano je bilo stvarno klubovima, 12 je ekipa, podijeljene u tri skupine po četiri ekipe i oko 150 djece je trenutačno ovdje. I svi su oni pokazali zavidne vještine. S kim ste igrali? Sa Rudin Labinom. A kako se zove vaš klub? Zamet. I kako je završila utakmica? 2-1. Za nas. Manifestacija je održana po prvi puta, no organizatorima je u planu svake godine organizirati turnir, a jednog dana nadaju se čak i pravu malu nogometnu ligu.